Hvala i slava. Igora Fanelija, načelnika stožera, zamjenika za pen... Skupina, stoj! Na mjesto, stoj! Desetnik Ivan Šimera. Ana Grabrić, skupnica Teja Pošević, skupnica Dijana Kazija. Koje će vas učiniti boljim vođama? Ishodište svake vojske je vojnik, ali vojnik koji je besprijekorno uvježban i sposoban izvršiti sve zadaće. Temeljima iskustava. Hrabar i ponosan čovjek, te kao vukovarski branitelj koji je u jednom danu na Trpinjskoj cesti uništio najviše neprijatelja. Koje su uvjetovane objektivnim činjenicama, poput drugačijeg ustroja i organizacije Hrvatske vojske, opremljenošću modernim naoružanjem i opremom, kao i činjenicom kako su se u suvremenom svijetu razvile nove sigurnosne ugroze, a koje zahtijevaju nove sposobnosti. Od srca vam čestitam na uspješno završenoj obuci. Republike Hrvatske, njene građane, ali i sve pripadnike Hrvatske vojske čini izuzetno ponosni. Mi smo polaznike obuke ispratili s Kninske tvrđave.